Na temelju kontinuiranog terenskog istraživanja koje Unija za održivi povratak i integraciju u Bosni i Hercegovini provodi od polovine 2013. godine, zabilježeni su mnogobrojni odlasci bosansko-hercegovačkih građana. Stanje je alarmantno u Zvorniku, Livnu, Bosanskom Grahovu, Kubresu, Sanskom mostu, Bihaću, Ključu, ali i Bratuncu, Srebrenici, Zvorniku, Milićima i Kalesiji. Prema podacima prikupljenim od strane predstavnika mjesnih zajednica i lokalnih nevladinih organizacija, blizu 70.000 građana je napustilo Bosnu i Hercegovinu. Među iseljenicima najviše je povratnika koji u mjestima povratka nisu imali adekvatne uslove za život. Iz Bosne i Hercegovine odlaze kompletne porodice, posebno mladi. Ljudi odlaze iz ekonomskih razloga, zbog nepoštivanja osnovnih ljudskih prava kada su u pitanju obrazovanje i zapošljavanje, zbog hiperprodukcije kadrova, ali i loše infrastrukture. Ali zapravo njihova krajnja namjera je da postanu azilanti u zemljama Evropske unije. Zabilježeni su i slučajevi prodaje imovine kako bi platili ilegalnim grupama da bi stigli do željenog odredišta. Na području opštine Zvornik zabilježen je odlazak oko 2000 porodica, odnosno oko 6000 osoba, i to najviše u mjesnim zajednicama. Centar, Srpska Varoš, Novo Naselje, Karakaj, Čelopek, Kozluk, Jusići, Klisa, Cer, Valjkovica, Križević, Glumina, Jošanica, Divić, Kula grad. Tim Unije je obišao povratnike na području Zvorničke opštine gdje su uvjerili u mnogobrojne probleme sa kojima se ljudi svakodnevno susreću. Mnogi od njih su nakon povratka u prijeratno mjesto prebivališta nakon ratnih dešavanja zbog egzistencijalnih problema ponovno odlazili u inostranstvo u potrazi za boljim životom. Neki od tih ljudi uspjeli su se zadržati u zemljama Evropske unije, dok se drugi dio ponovo vratio u Bosnu i Hercegovinu. 2000. godine smo se vratili na ovo područje Republike Srpske i ovdje smo, znači, do dan danas, tu sam, evo, 15-16 godina, tu sam se oženio, dvoje djece dobio, bavim se poljoprivrednom proizvodnjom. Znači, imamo oko 6-7 duluma voćnjaka, zasada, od toga je šljiva rodna čačanka i jabuka, znači zlatni delišes. Oko 30 duluma obrađuje trenutno ove zemljišta, oko 20 duluma je pašnjaka, što koristim za ishranu stoke, a oko 10 duluma sijem, znači zasjeva. Što se tiče odlaska mladi s ovih prostora, pa ja mislim da bi svi željeli otići odavde zbog tog, zbog te jednostavne ekonomske situacije, znači ljudi koji ne rade, ne vide svoju budućnost i ne vide svoj prosperitet na ovim područjima, ali to ja sam jedan od otije što ne misli tako, znači onaj, tu sam, gdje sam, živim, radim, živim od svog rada, onaj, djeca mi idu u školu ovdje, na Kula grad, treniraju fudbal zajedno sa djecom srpske nacionalnosti dole, tako da po tom pitanju, znači, nemam problema. Ovo sam se vratio 2000. godine, napravili smo ovdje u porodičnu kuću, popravili i onda smo se definitivno vratili 2002. iz Tuzle. Uglavnom, evo, poljoprivredom se bavim i tako tim uzgojem te zdrave hrane, jeli, i potreba jednostavno za svoje potrebe, za kuću i tako. Međutim, nedostaje, ima dosta zemlje, međutim, nedostaje mi mehanizacija, nedostaju ti poljoprivredni alati i tako. Povratnik sam od 1999. godine, praktično među prvim povratnicima u našu opštinu. Živim i radim što stignem, snalazim se kako znam. U tim prvim povratničkim danima praktično nismo ništa ni mogli raditi, nismo ništa ni radili, pa smo onako spontano počeli da eksploatišemo tu zemlju koju posjedujemo, a imamo je u izobilju. Rođena i odrasla na Kula gradu,
ovdje gdje se sad nalazimo. Povratnica sam, vratili smo se 2000. godine ovdje. Imali smo želju za tim povratkom i normalno na svome. Samo tu si gazda i samo tu si svoj na svome, jednostavno. Znači, živjela sam u Živincama tokom rata, u stvari i posle rata, sve do 2000. I eto, 2000. smo se, znači, vratili ovdje. Međutim, ovdje imamo velikih problema zato što je nezaposlenost. Mislili smo da će biti bolje, da će biti drugačije. Međutim, ista priča se priča od 2000. pa do dan danas, nema nikakvih izmjena, zato narod odavde odlazi. Ima porodica koje su otišle odavde, ima porodica i koje su se vratile. Ja sam konkretno i ja bila, obišla sam u stvari pola Evrope. Bila sam i u Holandiji, vidjela sam i taj način života i tamo men se ne sviđa. Ja ovdje sam rođena, ovdje sam odrasla, živjela, radila, znači sve do 92. i evo sad ponova od 2000. I nema nigdje bolje nego na svom, u svom i na svom. Da, bio sam na azilu u Francuskoj, Luksemburgu i tako. I misleći tamo da ću naći bolji život, jel, perspektivu, međutim, ništa nije bilo od toga, vidio sam da su male šanse da se nešto ostvari i tako sam se da vratio nazad. Ovo je moj grad, znači ovo je najljepši grad na cijelom svijetu, normalno, jer je to moj grad, svako voli svoj grad, ali ovo je moj grad. Tu sam rođena, tu sam odrasla, u školu išla, radila i opet sam se vratila u svoj grad. I za mene i sad, iako nemamo posla, iako se sad bavim poljoprivredom, ne radim ono što sam prije radila, za mene je to opet najljepši grad. Podatak da ljudi napuštaju Bosnu i Hercegovinu već odavno je poznat, ali posebno zabrinjavaju činjenice da je broj odlazaka BH građana iz godine u godinu sve veći. Najmanje 15% odlazećeg stanovništva je visoko obrazovano medicinsko osoblje, inženjeri, studenti nakon završenog studija itd. Problem iseljavanja stanovništva vlasti u Bosni i Hercegovini moraju shvatiti ozbiljno i suočiti se s tim. Iseljavanje je uvijek bilo i biti će ga i dalje, i ono se ne može zaustaviti. Međutim, država mora ponuditi mladim ljudima prije svega posao kako bi svoju budućnost gradili ovdje. To je goruće pitanje za ovu zemlju i što se prije suočimo sa ozbiljnošću ovog problema, ova država će imati više nade za svoju budućnost. Da vidimo kako svi zajednički možemo krenuti bar da
taj trend odlaska ne bude u ovom procentu. Ja pozivam javno društvo, ne samo političar, koji su svoje reči već godine, pozivam komplet javno društvo da se pozabavi ovim problemom. Jer zaista je krajnje vrijeme, neki dan sam čak pročitao procjene Ujedinjenih nacija da će za nekih 80 godina u Bosni i Hercegovini biti samo 2 miliona stanovnika. Kada su u pitanju sela i mjesne zajednice, radi se o stanovništvu koje odlazi iz Bosne i Hercegovine i vraćaju se, odnosno nalaze privremene poslove u inostranstvu, pretežno u evropskim zemljama. Te se ne radi samo o odlasku povratnika, već kompletnog stanovništva. Od druge polovine 2015. i početkom 2016. bilježimo pozitivne pomake u smanjenju broja iseljavanja stanovništva u mjestima gdje se postepeno razvija poljoprivredna proizvodnja, proizvodnja jagodičastog voća i ljekovitog bilja, naročito na području Hercegovine. To upućuje da porodice koje planiraju odlazak mogu promijeniti mišljenje ukoliko vide određenu perspektivu za sebe. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijat. Ko što ovo grije, Grki su tamo, zalogaj hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije od svoje majke. Ko će naći volju, a majka vaša, zemlja vam je ova.